Bok. Ćao. Ja sam Miro. Ja sam Petar. Ja volim snijeg. Ja volim snijeg. Ja se volim voziti po snijegu. Ja volim skijati po snijegu. A ćemo se ići voziti po snijegu. Ajmo skijati po snijegu. Ajmo oba dvoje. Ajmo. Dakle, za skiering, staru drevnu hrvatsku disciplinu gdje se sa automobilom komada 1 vuče skijaš komada 1, nam je potreban auto sa 4 pogona. Toliko, malo mi je zima. Dobrim zimskim gumama i naravno grijanjem sjedala jer nama u autu mora biti toplo, to što on voli snijeg i voli se smrzavati vani, to je njegova stvar. Imamo idealno oružje za to, a to je Volkswagen T-Roc. Radi se o modelu sa 2.0 dizelskim motorom, 150 konja, 4Motionom, dakle pogonom na sva 4 kotača i DSG mjenjačem, odnosno 7 brzinskim mjenjačem. Imamo također i modove vožnje, imamo modove za snijeg, normal, off-road i off-road individual. Koristit ćemo off-road individual iz razloga zato što off-road individual možete postaviti, odnosno promijeniti postupke volana, pogona i sustav za proklizavanje. Volio bih reći da se na ovom autu može potpuno isključiti ESP sustav za proklizavanje, ali ne može. Isprobali smo već prije i došli smo do zaključka zapravo da je ESP u sport sustavu najbolji, odnosno tu auto da koliko toliko nekakvo igranje, a s isključenim ESP-om nas jednostavno previše ravna. Nikad se taj ESP ne isključuje do kraja jer su danas automobili zbog Euro NCAP-a malo presigurni. Da imamo sa sobom stručnjaka iz VAO-a, vjerojatno bi vukli neke osigurače van, ali budući da ćemo biti pristojni i normalni i budući da smo zapravo u normalnoj prometnici, ali u nenormalnim uvjetima, mislim da smo uskoro spremni za vožnju. T-Roc je idealan mali gradski SUV za sve uvjete. Za suho, za kišu, za snijeg, za sve. Pa čak i za skijanje. Jel' tak, Pero? Pero! Pero! Mislim, jer se pusti, oni su negdje blizu. Je treba blizu.